صل على محمد وعلى آل محمد. Zahvaljujemo mu na blagodatima i zahvaljujemo mu na iskušenjima i belajima. Jer znamo da zadovoljni sa odredbom moramo biti, a minimalno strpljivi sa određenjem ili sa onim što nam je određeno, zato što je odredba dijelo savršenog, bezgriješnog. Od njeg pomoć tražimo za sve, jer znamo i vjerujemo da nema snage, nema moći za promjenu bilo kakvog stanja, osim od Allaha subhanahu wa ta'ala. Od njeg oprost tražimo, jer svakodnevno mu griješimo. Od njeg uputu tražimo, jer koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, tome nema zablude i taj će u džennetu vječno i zauvijek da uživa kad tad. I to je najveća blagodat i dar Božji kojeg čovjek može dobiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako ga Allah pravedno, znajući da za istine i za pravog puta i dženneta nije, ostavi u zabludi, tome nećeš naći ni upućivača, ni pomagača, ni nekoga da mu oprosti i u džennetu vede, a u džehennem ga sačuva. Zato iz ljubavi, veličanja, ponizno, iz straha i nade, težeći ka Allahovom zadovoljstvu, radeći onako kako nam je naredio, svjedočimo da nema drugog Boga sem Allaha, jedini je i nema sudruga, samo je On savršen, samo On svim gospodari i samo On mora da se obožava ibadetom. I da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov rob najbolji, ali maksimalan domet njegov je vrhunac robovanja i On sa Allahom nema ništa ni u stvaranju, ni u upravljanju, ni u upućivanju, ni u suđenju i tako dalje. I da je pored toga u odnosu na sve druge ljude i džine odlikovan najvećom odlikom koju čovjek može dobiti, a ne može je ni kupiti, ni postići, ni zaslužiti, ni istrenirati. A to je da ga je Allah počastio, i to svjedočimo sa ubjeđenjem, kao da vidimo da ga je On Allahov poslanik i vjerovjesnik posljednji i od svih poslanika najbolji, koji je Allah subhanahu wa ta'ala poslao kao milost svim svjetovima, da im preko njega Allah pokaže put do dženneta, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala kao i njegovu braću poslanike i vjerovjesnike poslao da opominju i radosne vijesti donose, da opomenu one koji neće na pravi put i da obraduju one koji su krenuli pravim putem, srećom na dunjaluku i vječnim džennetom na ahiretu, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala poslao da pokaže kako se ibadeti čine, kako se Allahu ispravno robuje, i kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala poslao da bude šefađija onima koji su na tevhidu i sunnetu od njegovog ummeta, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: šefaati li ehli tevhidi min ummeti, moj šefaat pripada onima koji su bili na tevhidu, na Allahovoj jednoći, ubijeđeni u ispravnost onoga što svjedoče šehadetom od mog ummeta.